Moram. Jeste vi bili dečki tu 91. Jesmo, kad je bilo? Jesmo, 90. 90. Postoje ljudi koji nikad neće zaboraviti, a to su prije svega obitelji poginulih hrvatskih policajaca, branitelja, svi oni koji su ostali ranjeni, bolesni i na kraju u sustavu, neću reći na marginama neki, ali i zaboravljeni, a obitelj je ta koja uvijek nosi najviše to sjećanje.